Drage petašice i petaši, dobar vam dan i dobrodošli u učenje hrvatskog jezika na daljinu. Danas vježbamo pridjeve. Vaš je zadatak da podcrtate pridjeve u tekstu i da ih razvrstate prema vrsti. Ja ću vam pročitati tekst, a vi ga slobodno zaustavite i odredite pridjeve. Bila je dosadna subota. Nebo je bilo sivo, a televizijski program negledljiv. Još sam i imala užasnu maminu zabranu pristupa omiljenom TikToku i internetu. Sva sreća da je oko 18 u sobu uletjela mama i donijela 3 kuglice čokoladnog sladoleda. Sladoled je raspoložio i nju, pa sada gledam nove Ivanove filmiće. Vjerujem da se sjećate kako prema vrsti pridjeve dijelimo na opisne, posvojne i gradivne. U ovome tekstu ima 6 opisnih, 3 posvojna i 1 gradivni pridjev. Pokušajte ih pronaći. Odlično je ako ste pronašli upravo ove pridjeve. Opisni su dosadna, sivo, negledljiv, užasnu, omiljenom i nove. Posvojni televizijski, maminu i Ivanove, a gradivni čokoladnog. Danas vježbamo pridjeve, pa ćete u drugome zadatku razvrstati zadane pridjeve po obliku, odnosno vidu. Sjećate se, po vidu, odnosno obliku, pridjeve dijelimo na određene i neodređene, a pridjevi koje trebate odrediti jesu širok, tužan, pametni, žalostan, crveni, marljiv, stari, bijeli, lijep. Prisjetite se po čemu zapravo razlikujemo određene i neodređene pridjeve u muškom rodu jednine u nominativu. Tada vam zasigurno ovaj zadatak neće biti težak. Evo nam i rješenja. Određeni su pridjevi pametni, crveni, stari, lijepi, a neodređeni širok, tužan, žalostan, marljiv. Sigurna sam da ste dobro riješili svi vi koji ste se prisjetili da određeni pridjevi imaju nastavak i u muškom rodu jednine u nominativu, a neodređeni imaju ništični nastavak. Ostao nam je još jedan zadatak. Neodređene pridjeve iz drugog zadatka preoblikujte u određene, a to su bili pridjevi širok, tužan, žalostan i marljiv. Neodređeni pridjevi u određenom obliku glase široki, tužni, žalosni, marljivi.